Pol minutu, izvolite. Hvala gospodine predsjedniče, gospodine povjereniče Vojčekovski. Čestitam izvjestitelju kolegi Omarjeevu i pozdravljam raspravu u ovom važnom izvješću. Već se nekoliko godina u Europskom parlamentu kontinuirano borimo za europske otoke i otočane, njih gotovo 20 milijuna na 2400 naseljenih otoka. Ali na europskoj i nacionalnoj razini možemo učiniti i više i bolje. Metodologija te svi relevantni prijedlozi komisije moraju početi uvažavati inzularnost kao faktor, a zemlje članice podupirati i implementirati ovakve prijedloge u nacionalnim programima. Zakonodavnu podlogu za to već imamo u 174. članku Lisabonskog sporazuma, a imamo i primjer dobre prakse, poseban postotak za otoke u Fondu za pravednu tranziciju. Otoci u razvoju zaostaju za kopnom u prosjeku oko 20%. Dostupnost javnih usluga je značajno niža, cijene proizvoda su više, prometno i energetski su ovisni o često neadekvatnoj povezanosti s kopnom, a ekonomski uglavnom o sezonski neodrživom turizmu. No ne treba govoriti samo o problemima, nego i o prilikama za razvoj. Pilot projekt energetske tranzicije otoka je dokazao da otoci mogu biti predvodnici procesa zelene tranzicije na europskoj razini. Sličan, inovativan model trebalo bi primijeniti i na ostale aspekte njihovog razvoja. Kohezijska politika, paket spremni za 55 i mehanizam za otpornost i razvoj pritom trebaju biti financijske platforme. Otoci ne žive samo ljeti. Otočani zaslužuju ravnopravne uvjete za život i dostupnost usluga tijekom cijele godine. Stoga se pridružujem pozivu komisiji da 2024. proglasi godinom otoka te što prije usvoji Europski akcijski plan za otoke. Hvala.